Nakon ovoga na molitvu ćete sigurno gledati drugačije. Ovu priču ispričao je svećenik Geoffrey. Sa svijetom je odlučio podijeliti istini događaj koji se dogodio njegovom prijatelju Johnu. John je svako jutro prije posla običavao trčati po kvartu. Tako i toga dana. Prolazio je kroz jedan kvart kada je putem vidio vozilo hitne pomoći, te kako unose ženu u vozilo. Nastavio je trčati, no odjednom osjetio je poticaj da se pomoli za tu ženu. Izmolio je zdravo Mariju. Nije klečao i imao sklopljene ruke, samo jedna zdravo Mario za tu ženu. Nekoliko tjedana kasnije, ponovno kada je trčao, prošao istim kvartom. No odjednom čuo je da žena iz dvorišta viče: "Gospodine, gospodine, vi što trčite?" Okrenuo se i vidio je da gleda prema njemu. Rekla mu je: "Vi ste mi spasili život." On je pogledao i rekao: "Žao mi je, gospođo, no sigurno ste me s nekim zamijenili." No ona je rekla: "Prepoznajem tvoje lice. Prošli tjedan sam se razbolila i hitno sam prevezena u bolnicu. Umirala sam. Isus mi se ukazao, ispružio svoju ruku i tvoje lice bilo je nad njegovom dlanu. I tad mi je rekao: ti si trebala umrijeti, ali zbog molitve ovog čovjeka živjet ćeš." Kolika je moć samo jedne molitve. Može doslovno život spasiti. Ako ti se sviđa ovaj video, podijeli ga i lajkaj. Hvala na gledanju i Boži blagoslov svima.